Dobrodošli u još jednu epizodu Croopsa i nakon ovih pandemijskih mjeseci napokon možemo opet doći na teren. Danas su nas ugostili u tenkovskoj bojni gardijske oklopno-mehanizirane brigade u Đakovu sa jednim ciljem, kako bi se pobliže upoznali sa glavnim borbenim vozilom Hrvatske vojske, tenkom M84 A4 Snajper. To je i dalje najmoderniji i najsofisticiraniji operativni tenk u hrvatskom susjedstvu, unatoč postojanju različitih prototipa modernizacije. Odlikuje ga daleko bolja vatrena moć zbog znatno poboljšanog digitalnog balističkog računala, novog sustava upravljanja paljbom, poboljšani su mu izgledi preživljavanja s obzirom da ima i novi detektor laserskog ozračenja, što je ovo ovdje, i što upozorava posadu tenka kada je ozračena laserskom zrakom daljinomjera ili pak laserski navođene protuoklopne rakete. Također ima i poboljšanu optroniku te nove sustave veze, što je posebno modernizirano prilikom aktualne revizije koju prolaze svi tenkovi Hrvatske vojske. No prije nego što ga krenemo vidjeti na poligonu kako odrađuje svoje zadaće, krenimo u obilazak tenka. A dok se ja spuštam dolje, pozivam vas da se pretplatite na kanal ako još niste. Tenkovi se često promatraju kao mobilne oružne platforme, pa ćemo krenuti od njegovog glavnog oružja, glatkocijevnog 125 mm topa 2A46. Hrvatski tenkovi koriste 3 vrste streljiva za njega, o čemu ćemo više govoriti kasnije, no za sad ću napomenuti da zahvaljujući novom sustavu upravljanja paljbom, M84 A4 ima znatno bolju preciznost čak i od američkih tenkova Abrams. Oklop je ranjivost M84 kao uostalom i svih tenkova koji svoje ishodište imaju u sovjetskom T-72. No, prilikom modernizacije na A4 standard je dodana i dodatna ploča oklopa, tako da sad frontalni oklop iznosi 350 mm sandvič oklop. S bočne strane pak imamo kumulativne zaslone koji se prilikom vježbi i sličnih neborbenih djelovanja mogu skinuti jer se time olakšava čišćenje tenka nakon vježbe, no u borbenim uvjetima oni povećavaju izglede preživljavanja tenka u slučaju da ga se pogodi sa kumulativnim projektilom. Ipak, najbolja obrana M84 je da ga se uopće ne pogodi, čemu služi 12 bacača dimnih kutija koje su u sprezi sa detektorom laserskog ozračenja omogućuju da se automatski ispale u slučaju da sustav detektira lasersku zraku protuoklopne rakete ili laserskog daljinomjera. Na stražnjoj strani imamo motor V46 TK te balvan za samoizvlačenje koji omogućava posadi da izvuče tenk iz blata ili teškog terena bez pomoći drugog vozila. Motor pogoni ovaj pogonski kotač i to je zapravo jedini kotač koji ima svoj pogon, dok su svi ostali potporni, odnosno kreću se putem inercije. Gusjenice na M84 mogu imati ovakve gumene umetke koje omogućuju tenku da se kreće po terenu sa minimalnim oštećivanjem podloge, a najvećom brzinom od 65 km/h. Glavnina akcije koju smo promatrali odvijala se na vojnom poligonu Gašinci nedaleko od Đakova. Tamo nas je dočekala 5. satnija koja je prikazala borbeno djelovanje voda tenkova u napadnoj operaciji te izvlačenje iz kontakta. Vođenje tenka je vrlo kompleksna zadaća. U jednom trenutku slušamo, razgovaramo na vezu, slušamo zapovjedi zapovjednika voda, provodimo napad, osmatramo bojišnicu i djelujemo po neprijatelju. Pa tenkovski vod funkcionira na način da zapovjednik voda prima zapovjedi od nadređenog zapovjednika, u našoj situaciji zapovjednika satnije, i prenosi na ostale tenkove s kojima koordinira i raspolaže na bojišnici. 84 tenkovske bojne inače su prošlo ljeto sudjelovale u međunarodnoj vojnoj vježbi u Njemačkoj sa snagama NATO-a, gdje su djelovali u ulozi opfora, odnosno neprijateljskih snaga, i time testirali sposobnosti združenih NATO snaga u različitim scenarijima vježbi.
Pokazalo se da su naši tenkovi tamo bili izuzetno učinkoviti, te su na razne načine iznenadili saveznike i pružili izuzetno kvalitetno vježbovno iskustvo. Vojniče, vi ste ciljač na tenku, dakle vaša je zadaća pronaći i neutralizirati cilj koji zapovjednik odredi, je li tako? Koliko je to zapravo složeno na M84? Pa uz svakodnevnu obuku koju imamo i uz terene na kojima se krećemo i koju poznamo u različitim vremenskim uvjetima i stanjima, nije teško vrlo se lako uoče mete uz novi SUP, uz nove ciljničke naprave koje imamo i kao što sam rekao uz puno rada i puno učenja. U izvršavanju borbenog djelovanja tank koristi trenutno 3 vrste streljiva, je li tako? Tako je. Znači imamo trenutno fugasni projektil, težak 23 kg, koristi se za uništavanje prijateljske žive sile, lako oklopljenih vozila. Podkalibarni projektil koji se koristi isključivo za uništenje jakog teškog oklopa, to jest neprijateljskih tenkova. Imamo kumulativni projektil, težak 19 kg, koji se koristi za uništavanje protivničkog oklopa, utvrđenih bunkera i zgrada. To bi bilo to. Znači, ovo je u biti najsvestranija vrsta streljiva koju koristite. Tako je. A koji je zapravo borbeni komplet na M84? Borbeni komplet tenka M84, znači imamo top 125 mm, 42 komada streljiva, to jest projektila, 360 komada streljiva, strojnica 12.7 protuzračna i spregnuta strojnica 7.62 mm, 2000 komada streljiva. O vrstama bojevog streljiva koje koristite naravno ne možemo ovdje govoriti, ali to se kontinuirano zanavlja, je li tako? Tako je. Iako M84 više nije posljednji krik tehnike, ozbiljno se razmatra mogućnost njegove modernizacije. U Đuri Đakoviću je konfiguracija modernizacije već spremna i na pripremama za istu se intenzivno radi. To dakako traži izvjesno izdvajanje resursa. Ovdje je riječ o pothvatu koji će osigurati i otvaranje novih radnih mjesta u visokotehnološkoj industriji, razvoj tehnologije i usvajanje novih znanja i vještina za našu vojnu industriju, što je sve itekako važno u uvjetima posljedice korona krize, odnosno pandemije, koje će negativno utjecati na ekonomiju. Vojniče, vi ste vozač tenka. Većina nas dakle zna voziti auto, međutim teško si uopće predočiti koliko je zahtjevno voziti tenk. Koliko je to zapravo traži znanja i iskustva i koliko je to složeno? Pa izrazito je zahtjevno jer u autu imamo volan, a ovdje nemamo volan, ovdje imamo 2 komande koje povlačimo za skretanje ovisno u koju stranu. A kad govorimo o pogonskom sustavu, dakle o hodnom dijelu, o motoru, koliko je on pouzdan zapravo u terenskim uvjetima? Tu se kvarovi moraju moći otklanjati čak i kad nemate pristup radionici. Da, jako je pouzdan, u biti morate imati nekakvog iskustva da bi mogli skretati. Ne može baš svako, morate imati, kako bi se reklo, nekakav osjećaj tokom skretanja. Nije baš jednostavno, a kvarove otklanjamo. Pa nema velikih kvarova, to ako bude nešto imamo tehničku radionicu koja je na svim terenima s nama, a ove jednostavne kvarove otklanja posada. Tank je između ostaloga namijenjen da ide kroz najteže terene. Koji je najzahtjevniji teren s kojim ste se vi susreli? Pa za tank nema zahtjevan teren, ali je zahtjevan teren ovisno od posade koliko pripremi tank. I gusjenično platno i sve što ide uz te radnje. Pretpostavljam da je tu recimo kameniti i krševiti teren dosta zahtjevan i po same gusjenice. Upravo tako, na kamenitom terenu normalno otpuštamo gusjenice da ne bi došlo do pucanja gusjenica, što se ne dešava tako često jer su čvrste gusjenice i napravljene su tako da prolaze takve terene. Modernizacija bi trebala biti sveobuhvatna, a samo neki njeni elementi su termalna kamera za ciljača i neovisna termalna kamera zapovjednika, te sve ostalo potrebno da se tenku omogući djelovanje u režimu lovac-ubojica, zatim eksplozivno-reaktivni oklop, aktivni sustav zaštite, poboljšani sustav upravljanja paljbom, te proširivanje spektra streljiva za top sa sadašnje 3 vrste streljiva na veći broj, kao i nove gusjenice. Tank kao takav, kojega ajmo reći definira taj tenkovski trokut, pokretljivost, vatrena moć i oklopna zaštita. Ali on kao takav ranjiviji je
sa bokova. I u toj situaciji mi koordiniramo sa mehaniziranim pješaštvom. Isto tako kroz područje koje nije tenko prohodno, za to područje koristi se mehanizirano pješaštvo. Izvidničko-borbeni helikopter Kiowa Warrior, znači od 2017. Kada je došao u Hrvatsku vojsku, tad smo mi već počeli surađivati s njima, tako da bi rekao da je to ključna stvar što se tiče bojišnice, prije svega baš zbog tog svog izvidničkog elementa koji bi mogao reći da su zapravo oči i uši zapovjedniku, daje mu pregled bojišnice koje on sam ne može imati. S druge strane, on je borbeni helikopter s čime on daje neku prevlast u zračnom prostoru i samim time daje pouzdanje zapovjedniku tog tenkovskog voda. Tenkovska bojna kuna je zakonska sljednica slavne ratne 3. gardijske brigade. Brigade koja se dokazala diljem bojišta tijekom Domovinskog rata, diljem Republike Hrvatske. Prvenstveno je bila ustrojena sa 4 pješačke bojne, a danas tenkovska bojna transformirala se u modernu postrojbu sa 5 tenkovskih satnija i 2 satnije borbeno-servisne potpore. Raspolažemo sa 70 tenkova i svi tenkovi prešli su na A4 standard. Stoga je izuzetno važno raditi na razvoju domaće industrije, domaće vojne industrije i reindustrijalizacije Hrvatske u cjelini. A vojna industrija tu itekako može biti jedan od osnovnih motora pokretača. Stoga je svakako od velike važnosti ne samo za sposobnosti vojske i ubojitost hrvatskih tenkova, nego i za razvoj gospodarstva i tehnologije da se krene u modernizaciju ovih tenkova čim to bude moguće. Nadam se da vam je ovo bilo zanimljivo i posebno se želim zahvaliti tenkovskoj bojni što nas je ovdje ugostila. A hvala i vama što ste odgledali video do kraja. Ako vas zanima još o tenku M84 i A4, pogledajte prethodnu epizodu koju sam o njemu snimio. Pozivam vas da se pretplatite na kanal ako još niste, lajkajte i dijelite video te naravno komentirajte. Na sve te načine mi pomažete da stvaram daljnji ovakav sadržaj, a možete me od sada izravno podupirati i putem Patreona, za što sam link stavio u opis videa. Vidimo se uskoro u idućoj epizodi Crow Opsa.